Nalazimo se u Vječnome gradu, ja sam Ana Marija Došlić, rođena sam i živim u Rimu, ali sam porijeklu Hrvatica. Hrvati su mi roditelji, tata rodom iz Slavonije, mama iz Bosne i Hercegovine. Imam 25 godina i rođena sam 95. godine. Zahvaljujući njima sam naučila hrvatski, isto tako zahvaljujući Hrvatskoj dopunskoj školi koju sam pohađala od svoje 3 godine sve do svoje 18. godine. Apsolventica sam na Fakultetu političke znanosti, međunarodne odnose i član sam udruge Hrvatski talijanski mozaik Rim. Misao udruge Hrvatsko-talijanski mozaik Rim je njegovati hrvatsku kulturu i tradiciju i prenositi je na mlađe naraštaje. Surađujemo isto tako sa moliškim Hrvatima i pokušavamo vezati ne samo Hrvate u Rimu, nego Hrvate u cijeloj Italiji i čitavom svijetu. Ovu prelijepu nošnju koju vidite na meni je iz mjesta Draganić, okolica Karlovca. Italija je znamenita zbog svoje umjetnosti, kulture i brojnih spomenika, od kojih su najslavniji Kositoren u Pizi i Koloseum u Rimu, a poznata je po dobroj hrani. Njezin teritorij ima prepoznatljiv oblik čizme. Italija je država broj 1 kad su u pitanju UNESCO zaštićeni spomenici, jer talijanske znamenitosti čine više od 5% ukupne svjetske baštine. Od Dolomita do povijesnih gradskih jezgri, Firence, Venecije, Pize, Pompeja, Napulja, Rima. I sam Rim je grad bogate povijesti i poznat je pod imenom Vječni grad. Rim je centar bogate antičke kulture od koje je ostalo mnogo spomenika do današnjih dana, kao što su Koloseum i Panteon. Vjera i umjetnost nigdje nisu tako usko povezane kao u Vatikanu, u čijem je se središtu nailazi Bazilika Svetog Petra. Rim je poznat isto tako po još mnogo drugih kulturnih spomenika. Pozdrav iz Vječnog grada svim Hrvaticama i Hrvatima koji žive van naše prelijepe domovine.